predvsem najlepša hvala za povabilo, Manca, in za priložnost, da to svoj referat preberem v hrvaščini. Tako da bom začel. Naslov mog referata je Memorizacija Golog otoka v Hrvatskoj. Podijelio sam ga u nekoliko naslova. Dakle, memorizacija, što bi bila memorizacija? Medijska slika Golog otoka, odnosno u Hrvatskoj, simptom loše memorizacije. Nadalje, okvir moguće, odnosno nemoguće institucionalne memorizacije Golog otoka, kojeg vidim kao izvor loše memorizacije, te ono zbog čega sam zapravo i pozvan ovdje, a to je kamp na Golom otoku, odnosno nazvao sam ovaj dio ratio studiorum na Golom otoku kao pozitivan oblik javne memorizacije. Što točno mislim pod ovim ratio studiorum, to ću reći na koncu ovog svog referata. Nekoliko uvodnih napomena. U ovom članku, odnosno referatu, krećemo od pretpostavke da je memorizacija zbivanja na Golom otoku, odnosno na otoku Goli, u periodu komunističkog i jugoslavenskog okvira, a što je poznato pod imenom Goli otok, slabo ili nikako predmet institucionalnog nastojanja s ciljem memoriziranja prostora i žrtve ljudi koji su ovdje mučeni. U prilog ovom mom polazištu govori prvo materijalno stanje na Golom otoku, kao što ste mogli vidjeti u ovom filmu. Sam sam svjedočio nekoliko godina urušavanju zgrade kazališta, kojega je uništilo nepovoljni uvjeti, vremenski uvjeti na otoku Golom. I jedna druga možda zanimljiva stvar, da povodom 70 godina od nastanka Golog otoka nije održan niti jedan institucionalno potaknut znanstveni skup na temu Golog otoka u Hrvatskoj. Dakle, evo, sam sudjelovao u jednoj tribini na Hrvatskom katoličkom sveučilištu s jednim profesorom, gdje smo pozvali opet Marijana i dvojicu njegovih suuznika koji su govorili što je to Goli otok bio. Dakle, u ovom članku, u ovom referatu isto ne želim se baviti poviješću Golog otoka i uzrocima njegovog nastanka i nestanka. U prvom redu želim postaviti pitanje memorizacije u Hrvatskoj s obzirom na činjenicu da je otok Goli bio mjesto žrtve, locus delicti jugoslavenskog komunističkog režima. To je polazište. Dakle, razmišljajući što je memorizacija i u razgovoru s organizatorom ovog skupa prihvatili smo taj pojam. Kako bismo na svjetlo iznijeli odgovor kako danas stoji stvar u Hrvatskoj s tim da je u jugoslavenskom totalitarnom okviru postojao logor, zatvor, Goli otok. U različitim prigodama upotrebljava se i sintagma kultura sjećanja ili suočavanje s prošlošću, što smo mi u ovoj prilici nazvali memorizacija. Riječ je o tome da smo pred zadatkom da se procijeni stanje, svijesti ili savjesti s obzirom na događaj Golog otoka i sistema kojeg je on bio sastavni dio. Te da se potom utvrdi je li ta svijest ili savjest dobra ili je kontaminirana. No kako je riječ o događajima čiji su svjedoci još uvijek živi, može se reći da memorizacija može se sagledati na više različitih razina, individualnoj, kao što smo ovdje mogli čuti, općoj u smislu javnosti, medija, i institucionalnoj, dakle ovdje mislim državnoj razini, što god to značilo. Mi ovdje želimo dotaknuti razinu javnosti, recimo ono što bi se zvalo, dakle, mediji, civilno društvo i tako dalje, i dakle institucionalnu razinu. Jer su nekako oni najdohvatljiviji i najočitije se isprepliču. Krenuo sam zapravo od najpoznatijeg određenja povijesti, definicije koju nalazimo kod Cicerona u dijelu De oratore, u kojem on kaže historia est testis temporum, lux veritatis, vita memorie, magistra vitae, nuncia vetustatis.
Ključne odrednice povijesti, ovdje mislim zgodovinopisje, su prema Ciceronu svjedočanstvo, istina, sjećanje, poučljivost i uputnost tog sadržaja. U ovom temeljnom određenju povijesti memoriranje spada u unutrašnju dinamiku povijesti sa svim ostalim odrednicama. Memorizacija kao pojam odnosi se na memoriranje, odnosno na odanost bilježenju da bi se pamtilo, a sama riječ je nastala u 19. stoljeću. Pri tomu se podrazumijeva da ono što se memorizira ima dovoljan razlog i tako je prepoznato. Drugim riječima, taj sadržaj je bitan, on je uputan, poučljiv, svjedoči i iz njega progovara istina. Ima li Goli otok taj dovoljan razlog? To je jedno retoričko pitanje o kojemu ne trebamo previše govoriti. O tome mislim da ozbiljan čovjek i znanstvenik, ako bi htio ostati i dalje ozbiljan, ne bi trebao dvojiti. A u prilog tome ide i narodno pamćenje, kao što je kolega prije rekao, kako sve značenje je imalo u njegovoj mladosti sama sintagma Goli otok, arhivski dokazi i pojedinačna svjedočanstva. Pitanje koje se postavlja na kraju, ali ono je prije svega i nadasve, što bi to bila pravilna memorizacija zločina Golog otoka? Među spomenutim odrednicama povijesti čini se da je jedna bitno povezana s memoriziranjem, a neposredno su navedene jedne pored drugih i neke druge odrednice. Riječ je o svjetlu istine ili jednostavno istini. Dakle, ono što se memorira i memorizira ima biti utemeljeno na istini. Tek tada je moguće ili tek tada iz toga razumijemo svjedočenje o događaju koje je poučno i uputno. Na zgradi univerziteta u Freiburgu, Albert Ludwigs Universitet in Freiburg, stoji velikim zlatnim slovima upisan dio retka Evanđelja iz Ivanovog Evanđelja 8.32: Die Wahrheit wird euch freimachen. Istina će vas osloboditi. Pri tomu ne treba ulaziti u pozadinu teksta i dovoljno je zastati na svojstvu ili učinku istine, koji ovdje stoji kao poziv bavljenja znanošću, a ukazuje i na svrhu tog bavljenja. Sada bih htio reći, u zapadnoj tradiciji mišljenja, odnosno filozofiji, postoje nekako dva prevladavajuća pristupa istini. Jedno tradicionalno, a naziva se još i korespondencijsko razumijevanje istine, kaže veritas est adequatio rei et intellectus, a podrazumijeva preklapanje jednako tako intelekta sa stvari, a i stvari sa intelektom. Mogli smo pojednostavljeno reći da je istina odgovaranje uma stanju stvari i obrnuto. Jedan filozof, Erich Vogelin, kojeg je spomenuo već gospodin Marijan, je pisao u svom eseju Eclipse of Reality da je izvor totalitarizma leže u neodgovaranju ili neodgovornosti uma prema stanju stvari. To će kada um želi prilagoditi stvarnost sebi bez obzira na samu tu stvarnost. Takav pogled prema stvarnosti je gnostički, kojemu istina uma ima efektivnu ulogu kreatora stvarnosti. Dakle, njegovi su zagovornici zagovaraju radikalnu suprotstavljenost istine uma i stvarnosti. Činjenice ne znače ništa, a prošlost je amorfna. Međutim, postoji jedan drugi pristup istini koji grabi puno dublje, a on je fenomenološki pristup koji shvaća istinu kao aletheju, što je razumljivo najprije u programatskoj fenomenološkoj redukciji, što ga održava načelo natrag k samim stvarima, a nalazimo ga u samim temeljima fenomenološke misli. Taj pristup je zagrabio puno dublje i zahvaća u samo značenje etimološke značenje ove riječi aletheja. Istina, aletheja, kao ono što se raskriva u svojoj neskrivenosti. Mogli ovako okljašteno na brzinu reći. Tu je naglasak stavljen na onome što jest, u načinu na koji jest, da se takvo pokaže neusiljeno. Zašto sam istaknuo ova dva
pogleda na istinu, jer smatram da istina je vrlo jedan apstraktan pojam, a u ovom konkretnom slučaju nam može pomoći razumijevanju tomu kada kažemo da istina treba biti podloga svakoj zdravoj memorizaciji. Oba pristupa omogućavaju nam sagledati svu dinamiku istine, a koju smo nazvali bitnom odrednicom pravilne memorizacije. Najprije adekvacijska ili ova tradicionalna istina stoji pred zahtjevom uma pojedinca i zajednice, da se povijesne činjenice prihvate takve kakve jesu. Dakle, Goli otok je bio i prihvatimo to kao povijesnu činjenicu. To je, recimo, neka prva razina. Druga razina bi bila, ako zaista ozbiljno uzmemo fenomenološki pristup k istini kao alethei, potom nam se Goli otok treba otkriti u svojoj dinamici, koji su sve razmjeri Golog otoka, činjenice Golog otoka, i tu nam se istina o Golom otoku ili istina Golog otoka okriva puno više od puke faktografije. A zahtjev koji isijava iz nje tiče se svih razina postojanja konkretne zajednice. Dakle, Goli otok, ako ovaj pristup uzmemo ozbiljno, nije samo stvar neke prošlosti koja se nas više ne tiče. Dakle, samo bih htio reći, memorizacija shvaćena u svezi s istinom je oslobađajuća. Dakle, utemeljena memorizacija pod vidom stremljenja k slobodi omogućuje i sve druge plodove u zajednici. Medijska slika Golog otoka u Hrvatskoj simptom loše memorizacije. Neke stvari nisu sporne ako, recimo, čitamo, ovdje sam radio jednu kraću analizu, dakle, sadržaja koji se mogu naći na portalima ili u dnevnim tiskovinama u Hrvatskoj, a tiču se Golog otoka. Dakle, neprijeporno je da će se mediji složiti oko nastanka Golog otoka, da se tamo dogodilo zlo i da je to bio pakao na zemlji, i tko je bio glavni ustanovitelj Golog otoka. Međutim, pojavljuje se jedan zanimljiv fenomen. Svaki pokušaj govora o Golom otoku kreće i daje naslutiti ove već podrazumijevajuće činjenice. To je naprosto istina koju će danas pročitati, doduše premda rijetko, svaki dobronamjerno. U bilo kojoj hrvatskoj noveli ili portalu. No problem koji ovdje želimo iznijeti na vidjelo, a tiče se fenomena Golog otoka u javnim medijima i sredstvima onoga što se kaže opinion makinga, je neki prikriveni, implicitni ali. Dakle, ondje se događalo zlo, ali. Kada je riječ o logoru Goli otoku, dakle i njegovu nastanku. Htio bih samo reći da se u hrvatskim medijima, u medijskom prostoru rijetko otvara ovo pitanje. Iznimka je ova godina kad je izašla knjiga jednog našeg povjesničara Martina Previšića, Goli otok. A kada se to, dakle, i čini, prepoznao sam nekoliko modela pisanja o Golom otoku u medijima. To ću, ako bude prilike, prikazati u članku. Koji se naoko podrazumijevaju ovaj konsenzus. Dakle, da je Goli otok bio locus delicti jugoslavenskog sustava. Dakle, evo prva točka. Postoje 4 modela koje sam ja prepoznao. U jednom našem dnevnom listu kaže se, naslov ide ovako: sulude i nemoguće tvrdnje srpskog akademika. Čelni čovjek UDBE Ranković bio je zgrožen da je on mučenja zatvorenika na Golom otoku. Dakle, ne ulazim u sadržaj ovdje. U naslovu je na vidjelo dolazi komercijalni interes, dakle, kuće, a sadržaj se bavi, u samom tekstu nema utemeljenih stvari. Dakle, rekli bismo rekla kazala, i najvažnije je ovdje intriga, dakle, radi se o senzacionalističkom pristupu stvari Golog otoka.
To je jedna komercijalna kuća. Na službenom kanalu Hrvatskog radiotelevizije u radijskoj emisiji pod nazivom Povijesne kontroverze iz 2017. na temu Golog otoka, gost povjesničar govori kako poslije 1956. da je logor pretvoren u regularan zatvor. Što bi to trebalo značiti nije rekao, te tumačeći da je od 1949. do 1956. djelovao logor za inforbirovce. Govornik nakon toga iznosi tvrdnju da je naredne 2 godine logor bio prazan, te da na njemu nije bilo inforbirovaca. Te dodaje da je kasnije na mjestu logora pokrenut zatvor. I citiram: "Razdvajamo logor i zatvor jer ovo nije bio ni smislom ni sadržajem, jer ovaj nije bio ni smislom ni sadržajem blizu logora. Radi se o eufemističkom pristupu, dakle umanjivanja, gdje se nakon implicite nemoralne ocjene stvar pokušava prikazati nejasnom." Meni su se, ja dakle nisam povjesničar, no meni su se ove teze činile neodrživima, premda je gost ove emisije bio povjesničar po zvanju, bar zbog 2 razloga, odnosno zbog 2 autora koja sam naišao. Dakle, Baldo Zlovečera i njegovo djelo Na gumnu zla i Marijan Rogić-Franski, dakle Marijan, gospodin Marijan koji je ovdje, i njegovo djelo Goli otok. Obojica su bili 1957. na Golom otoku i obojica svjedoče da je poslije 1956. na Golom otoku bilo inforbirovaca, takozvanih inforbirovaca. O tomu je li Goli otok ikad bio običan zatvor, treba vidjeti u svjedočkoj literaturi o Golom otoku koja se odnosi na period poslije 1956. A sada već u Hrvatskoj se može naći pa sigurno 10-ak ozbiljnih svjedočkih knjiga o tome. Profesor prije mene je spomenuo Dobroslava Paragu. Dakle, treći model pristupa, dakle ovdje se u ovom drugom modelu se efektivno, dakle, stvari iznose nejasno i čak netočno. U vrlo popularnom jednom časopisu, kojeg ću isto donijeti u članku, nalazimo naslov Istina o Golom. Članak koji naoko želi iznijeti na dan probleme jugoslavenskog režima i pojavu logora Golog otoka završava riječima, i to izvan konteksta. Dakle, članak se bavi pitanjem Golog otoka. Autor navodi: "Između Tita i Pavelića nije naime teško odabrati, čak i ako prvome računamo najveće mane, a drugome samo najizrazitije vrline." Dakle, meni kao čitatelju ovog članka nije bilo jasno što sad tu radi Pavelić. Ako govorimo o Golom otoku. Premda, dakle, taj pristup tekstu sam nazvao quid pro quo. Dakle, to je model koji se može naći u više članaka. Radi se o tome da autor govori o jednoj konkretnoj temi, a završava na području sasvim jedne zasebne teme, koja je već apsolvirana, recimo u slučaju Hrvatske. I konačno pokušava načiniti svojevrsni moralni zaokret u korist politike Golog otoka. Četvrta vidljiva karakteristika medijskog izvještavanja su rijetka osobna svjedočanstva, premda se mogu naći, koja govore o Golom otoku, nevezano u periodu njegova postojanja, i tvrde da je on uglavnom bio najstrašniji simbol jugoslavenskog komunizma. Tu mogu reći da je članak izašao u Slobodnoj Dalmaciji i odnosi se na jednog zatvorenika iz 80-ih godina. A što se tiče državne medijske kuće, ona vrlo neodređeno i ne suviše iscrpno govori o ovoj temi, uglavnom prigodom Europskog dana sjećanja na žrtve totalitarnih režima, pri tome zadržava komemorativan karakter. Spomenuli smo ovu radio emisiju iz iste kuće. Tema Golog otoka je više prisutna u komercijalnim novinama i portalima, no sad, sažimajući izneseno, mogli bismo reći da je u medijskom prostoru nalazi nekoliko sastavnica govora o Golom otoku. Goli otok je nešto
što privlači pažnju, podaci o njemu su podložni, nažalost, iskrivljavanju. Kod govora se javlja moralna zadrška. Sljedeća karakteristika, Goli otok je simbol komunizma, no nije neprimjetna pojava tog prikrivenog ali. I sada sam pokušao vidjeti zašto se javlja taj prikriveni ali i onda sam otvorio, dakle, Ustav kao nekako najviši dokument, zakonodavni, i pitao sam se postoji li zapravo pravni okvir za memoriziranje Golog otoka i drugih komunističkih zločina. Dakle, u Ustavu Republike Hrvatske u dijelu izvršne osnove, dakle ishodišta Ustava, kaže se između ostalog da je na povijesnoj prekretnici odbacivanja komunističkog sustava i promjena međunarodnog poretka u Europi hrvatski narod na prvim demokratskim izborima godine 1990. slobodno izraženom voljom potvrdio svoju 1000-godišnju državnu samobitnost. Pri čemu, dakle, treba imati u vidu da je na prekretnici odbacivanja komunističkog sustava iskazana, dakle, ta želja. Kasnije je to potvrđeno u jednoj deklaraciji Hrvatskog sabora iz 2006. koja se naziva Deklaracija osudi zločina počinjenih tijekom totalitarnog komunističkog poretka u Hrvatskoj od 1945. do 1990. Dakle, ovom dokumentu Hrvatskog sabora je prethodila rezolucija Parlamentarne skupštine Vijeća Europe 1481 o međunarodnoj osudi zločina totalitarnih komunističkih režima. Dakle, sada ću morati skratiti zbog vremena i kasnije nekako europski okvir ili atmosfera pogode zapravo samoj situaciji da se i mi u Hrvatskoj nekako suočimo sa činjenicom Golog otoka. A sljedeći dokument odnosno prethodni dokument je rezolucija iz 1996. 1096 o ukidanju nasilja bivših komunističkih totalitarnih sustava, te jedna vrlo nova iz 2019. Čak sam konzultirao, evo, zna se dogoditi da zbog gruntovno-katastarskih okvira je zapravo onemogućen pristup određenom mjestu. Goli otok je tu čist. Dakle, postoje i ti uvjeti. Dakle, po ničemu ne odstupa od drugih mjesta. Dakle, ono što vidim tu problematično, to je sljedeća točka. Dakle, govoreći, vidim zapravo problem u Ustavu, odnosno ovim izvorničnim osnovama, a sad ću reći u čemu je stvar. Dakle, i što mislim da zapravo ne omogućava uopće memoriziranje žrtava Golog otoka. Dakle, govoreći o razvitku državotvorne misli kod Hrvata o pravu na punu suverenost, kaže se da je ona očitovala se i uspostavi temelja državne suverenosti u odlukama Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobađanja Hrvatske iz 1940. A potom Ustavne narodne Republike Hrvatske 1947. Poslije se temelji na ustavima Socijalističke Republike Hrvatske od 1963. do 1999. Dakle, to ne bi bio nikakav problem. Međutim, poslije ovoga ide zarez i kaže se da suvremena demokratska Hrvatska država počima na odbacivanju komunizma. Dakle, ovdje ja vidim veliki logički paradoks. Dakle, filozofskim jezikom govoreći, kaže se u ovom istom dijelu, u ovoj istoj rečenici, da bitak jest, ali da bitak nije. Jedan od prvih filozofa zapadne misli u svojoj pjesmi o prirodi na ishodištu grčke filozofije, one koji tako govore da bitak jest i da bitak nije u isto vremeno, kaže da su dvoglavi i da su nerazumni. U sljedećem koraku postaje jasno zašto zapravo komunistički zločini nisu rasvijetljeni te kadar procesuiran.
Dakle, dosljedno memorizacija na institucionalnoj razini nije moguća, jer uvjet mogućnosti pristupa Golom otoku je zapravo Buridanov magarac. Sada bih samo, ako smijem zloupotrijebiti, samo još jednu minutu reći o Ratio Studioronu na Golom otoku. Zapravo radi se o jednoj udruzi Magis i jednom, po mom mišljenju, pozitivnom obliku memoriziranja žrtve Golog otoka. Udruga Magis od 2015. godine organizira u prostorima Žice nekoliko programskih cjelina u skautskim uvjetima. Dakle, preko ljeta, nekih mjesec dana, malo više, Udruga Magis organizira duhovne, ekološke i akademske sadržaje koji se neposredno tiču prošlosti Golog otoka, ali njegove sadašnjosti, a zapravo idejna ishodišta, opće ideje da se na Goli otok dođe, se nalazi u duhovnosti Ignacija Loyolskog kao utemeljitelja jednog katoličkog reda, Družbe Isusove. I dakle, u toj udruzi su mladi katolici koji su uglavnom svi prisutni na sveučilištu i pred činjenicom Golog otoka, koji su najprije saznali preko jednog jako poznatog dokumentarnog filma Tihe Gudec, Goli, i sve razmjere zapravo Golog otoka, jer je ona prikazala utjecaj Golog otoka najprije na njenog djeda koji je završio na Golom otoku, potom kroz 2 generacije, zapravo što je zapravo prikazala jedan fenomenološki pristup zapravo razmjerima Golog otoka danas. I zapravo mladi potaknuti tom idejom, odnosno tom činjenicom Golog otoka i danas, su odlučili napraviti jedan program za ostale studente i mlade, te ih suočiti zapravo sa povijesnom činjenicom, ali i sa tim kakve posljedice zapravo povijesna činjenica Golog otoka ima danas na društvo u kojem žive. Dosta sam toga pripremio, ali evo sam... najljepša hvala.